8. prosinca crkva liturgijski slavi bezgrešno začeće Blažene Djevice Marije, blagdan u kojem se posebno želi naglasiti Božja milost po kojoj je Bogorodica izuzeta od svakoga grijeha, ali koja je isto tako u pravoj slobodi, dubokoj vjeri i potpunom predanju Bogu prihvatila sve odgovornosti Božjeg poziva da rodi spasitelja svijeta. Svetkovina bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije Vanjski je vjernički izraz jedne od četiriju dogmi koje je katolička crkva definirala o djevici iz Nazareta. Uz vjerske istine da je Gospa Bogorodica, vazda djevica te dušom i tijelom na nebo uznesena, crkva je 8. prosinca 1854. kroz apostolsku konstituciju pape Pia IX. Inefabilis Deus svećano proglasila da je i bezgrešno začeta. Riječ je dakle o vjeri kako je Bog, pripravljajući dostojan stan svome sinu koji se ima roditi, unaprijed očuvao blažanu djevicu Mariju od ljage istočnoga, to jest izvornoga, prvotnoga grijeha. Od početaka crkve blažana djevica Marija zauzimala je posebno časno mjesto ne samo u pobožnosti vjernika, nego i u liturgiji, Svijest o njezinoj posebnosti kao onoj koja je bila nagrađena izvanrednim božijim milostima, a naposle time što je imala čas biti bogorodica, bila je česta misa u koju su teološki obrađivali crkveni oci i drugi teolozi. Stoga je razumljivo da je i misa o marinu bezgrešnom začeću zauzimala povlašteno mjesto. Tako štovanje marina bezgrešnog začeća posebno raste u vrijeme gotike što je urodilo papinskim odobrenjem 1477. godine. S vremenom će blagdan postati zapovjedan i u Španjolskoj 1644. godine, a kasnije i u općoj crkvi 1708. Kada je 1854. godine donesena dogma o bezgriješnom začeću blažene djevice Marije, razumljivo je da je ištovanje još više raširano. Do tadašnje učenje katoličke crkve o Marijinoj bezgrešnosti Papa Pio IX potvrdio je u svojoj apostolskoj konstituciji Inefabilis Deus, iako je od donošenja dogme prošlo više od 150 godina, naziv i sadržaj blagdana i danas mnoge zbunjuje i navodi na krivi zaključak, odnosno i među vjernicima će se obično tek rijetki naći oni koji znaju objasniti razliku između toga blagdana i blagovijesti koja se liturgijski slavi 25. ožujka. U bezgrešnom začeću Blažene Djevice Marije uzvisujemo božansku odluku po kojoj je Djevicu Mariju izabrao svih ljudi za Kristorodicu, te ju je u tom smislu obdario i posebnom svojom milošću da bude izuzeta od svakoga grijeha. To da kako ne umanjuje njezinu slobodnu volju, nego naprotiv potvrđuje njezinu bezrezervnu suradnju s Božim namislom, koja je vidljiva u svakom djeliću Marijina života. Prema tome, blagdanom bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije slavimo Božju milost i njegovu mudrost kojom je odlučio Kristovu i našu majku sačuvati od svake ljage istočnoga grijeha, te je tako učinio dostojnom majkom samoga Boga. Drugim riječima, tim se blagdanom spominjemo da je Marija začeta, a ne začela bez grijeha, dok nam blagovijest pak stavlja predoći istinu da je Marija Krista začela po duhu svetome, mimo svih fizičkih zakona. Da bi se to još više naglasilo u okviru liturgijske godine, razumljivo je da se devet mjeseci nakon blagovijesti, to jest nakon Isusova začeća, slavi Božić. Dok se devet mjeseci nakon bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije, to jest 8. rujna, slavi njezino rođenje. Bezgrešno začeće Blažene Djevice Marije obično se u ikonografiji prikazuje slikom iz otkrivenja, odnosno tako da je bogorodica okrunjena zvijezdama, a pod nogama joj je polumjesec, dok se tome često još pridaje i zemaljska kugla i jedenska zmija koja u čelju ima jabuku, a Marija joj gazi glavu. Simboli su to koji označavaju Marijinu pobjedu nad đavlom, odnosno da je po njezinom prihvaćanju Božje volje i pristanku da postane majka sina Božjega zgažana stara zmija i otvoren put spasenju svakoga čovjeka, a to će spasenje zahvaljujući i Marijinoj poniznosti i po svemašnjoj podložnosti Božjoj volji ostvariti njezin sin, naš otkupitelj.